Ljepota prirode nije samo u suncem obasjanim obroncima, u savršenim vremenskim uvjetima, već se njena ljepota mjeri i u svakoj kapi kiše koju nam podari i svakom vjetru koji nam pošalje. Prekrasna kakva jest, dolazi ruku pod ruku sa vremenskim prilikama, ali i neprilikama. Budite korak ispred nje. Okrenite njenu nepredvidivost u svoju korist. Upoznajte Pinova Meteo. Suvremenu agrometeorološku stanicu koja mjeri sve relevantne parametre u poljoprivredi. Imajte jasan i pregledan uvid u izmjerene podatke. Planirajte zaštitu prema prognoznim modelima. Pratite razvoj štetnika prema efektivnim sumama temperatura. Imajući uvid u vlagu vaših tla, precizno odredite rokove i obroke navodnjavanja. Uštedite novac, vrijeme i pesticide. Čuvajmo prirodu. Pinova Meteo.